Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik na juče održanoj preskonferenciji nakon sjednice izvršnog komiteta stranke naglasio je da slijedi modernizacija ove partije te statutarno uređivanje. Uređivanje stranke će omogućiti veću prisutnost na terenu i bolju komunikaciju sa partnerskim udruženjima, kao i bolje generacijsko razumijevanje unutar stranke. Istaknuto je da će uslijediti unutarstranački izbori te sabor SNSD-a. Za organizaciju sabora bit će zadužen generalni sekretar SNSD-a Luka Petrović. Dakle, mi planiramo negdje kraj maja da donesemo konačnu odluku o tome koji to datum i kako, a dotle da formiramo sve radne grupe koje će baviti se. Jedna grupa će se baviti organizacijom, nju će vjerojatno voditi gospodin Luka Petrović. Jedna grupacija će se baviti pitanjima statuta i pravnih akata, nju će voditi Slavko Mitrović. Jedna ekipa će se baviti pitanjima ekonomije, tu će biti ljudi iz vlade, organizacije, mladi će predložiti svoju ekipu za provođenje unutar stranačke izbore i modernizaciju organizacije mladih.